Turn on. Turn on je frazalni glagol koji znači upaliti. Turn znači okrenuti, on znači na. Turn je glagol, on je prijedlog. Naravno, frazalni glagoli se najčešće sastoje od glagola i od prijedloga, odnosno od priloga, a mogu da se sastoje i od glagola, priloga i prijedloga. Dakle, u ovom slučaju imamo glagol i prijedlog i naravno znači upaliti. Međutim, turn on, mi na osnovu toga možemo da zaključimo da ima veze s nečim što se okreće. Dakle, ovaj frazalni glagol se zapravo odnosi, može da se odnosi na one stare televizije. Dakle, one nisu posjedovale dugmad, već kola koja se okreću kako bismo kanale mijenjali. Dakle, u tom slučaju, i ovo je odličan primjer da vi zapravo zapamtite šta znači turn on, a to znači upaliti. I naravno, može da se odnosi na to da upalite televiziju. Na primjer, turn on the television. Upali televiziju. Ono što je bitno za vas jeste da upamtite da turn on znači upaliti. Turn on the television. Upali televiziju.